Lijep pozdrav dragi gledatelji, nalazimo se na Jarunu na ovaj predivan dan gdje se održava 16. po redu regata za kajake i kanu. A osim toga jedna posebna već tradicionalna memorijalna utrka Matija Ljubek. Kako izgleda, pogledajte u sljedećim minutama. Tired. We talk a little bit, and he's so proud too because he can win the gold medal. So this is. Nakon utrke osjeća se iznimno umorno, što je dobro. Pred krajem svoje karijere htio sam pomoći svom prijatelju iz Tajvana da bude još bolji. Moje iskustvo bi mu trebalo pomoći, a kako ne govori engleski, evo i u tome mu pomažem. Pripremamo se za svjetski kup u Mađarskoj, no vjerujemo uz dobar rad da bi Tajvan u Tokiju na olimpijskim igrama mogao imati kanuista za visoke domete. Pripremamo se za svjetski kup u Mađarskoj, no vjerujemo uz dobar rad da bi Tajvan u Tokiju 2020. na olimpijskim igrama mogao imati kanuistu za visoke domete. Naravno, prekrasno je bilo opet biti na ovom za mene posebnom natjecanju, specijalno na memorijalu Matije Ljubeka na 1000 metara u jednokleku. Pa, vrlo sam zadovoljan s našim predstavnicima. Nažalost, ove godine zbog već ovih starih nekih neprilika, odnosno to što se kosimo sa nekim velikim regatama, evo sad je baš svjetski kup, sljedeći tjedan je opet svjetski kup, nismo baš mogli dovesti neke najbolje Mađare i još neka zvučnija imena, tako da eto, imamo barem čast da nam je došao dečko iz Tajvana koji se pokazao vrlo kvalitetan. Inače, od ove godine s njim radi višestruki isto pobjednik memorijalne utrke Atila Vajda koji je i olimpijski pobjednik. Ono što je specifično sad za ovo natjecanje je to da imamo jako, jako puno kadeta i juniora. I to je, mislim, što će kroz par godina sigurno biti prepoznato u Europi i mogli bi upravo u tim uzrastima postati jedna od jačih utrka u regiji. Da li djeca uopće znaju ko je bio Matija Ljube, koliko je on značajan za hrvatski sport, da li se prijavljuju u klubove, koliko ih je? Ili bi moglo biti bolje? Pa moralo bi biti bolje, definitivno. Mi puno radimo na tome da nekako privučemo djecu. Za sad nam to ne ide baš ono kako bi mi htjeli, ali trudimo se. Idemo po školama, promoviramo što više. Znači, ne samo kajakanu, privlačimo ih i kroz ove utrke Dragona i trudimo se, a nadamo se da će u budućnosti biti više djece. Hvala puno. Hvala vam.